dan svima. Lijepi pozdrav gospodinu Bratiću, predsjedniku Udruge Prsten, i čestitke na ovih prvih 19 godina okupljanja Hrvata porijeklom iz Bosne i Hercegovine i na brojnim aktivnostima koje su vas učinile vidljivim i relevantnim akterom u hrvatskom društvu. Pozdravljam i gospodina Mamića, zahvaljujem na organizaciji ovog današnjeg događaja, veleposlanicu Bosne i Hercegovine koja je s nama, da čestitam Bajram danas, da pozdravim ovdje potpredsjednika Hrvatskog sabora, počasnog predsjednika Prstena, gospodina Zubaka, potpredsjednika vlade, tri ministra, saborske zastupnike, predsjednika Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, rektora Osječkog sveučilišta, ravnateljicu NSK i sve vas koji ste danas ovdje na ovom važnom poslovnom forumu. Davor je vrlo sadržajno nakon Marina govorio ove dvije bitne teme koje su vezane za tržište rada, koje su vezane za pitanje migracije, za dolazak strane radne snage, pa ću ja da se ne ponavljamo jer nam je koncept sličan reći nekoliko riječi koje mi se čine relevantnima da shvatimo trenutak u kojem se Hrvatska nalazi. Mi smo sada u poziciji da živimo u demokraciji 34 godine. To je ozbiljan period, gotovo cijeli jedan radni vijek jednog čovjeka u procesu u kojem smo doživjeli brojne tranzicije, doživjeli smo velikosrpsku agresiju na Hrvatsku, doživjeli smo vrijeme stvaranja naših institucija, postupno članstvo u međunarodnim organizacijama, u transatlantskim organizacijama, europskim, i na određeni način, kroz puno rada, truda, reformi, smo došli do trenutka kada ćemo u potpunosti zaokružiti naš međunarodni položaj. To će se dogoditi točno za dvije godine kada postanemo članica OECD-a, jedine organizacije koja nam još preostala da se realno gledajući priključimo, više od toga ne možemo s obzirom na našu veličinu, broj stanovnika i geografski položaj. U tom kontekstu mi se nalazimo u jednom velikom tranzicijskom procesu koji već traje, možda ga nismo dovoljno osvijestili, a on je izazvan globalnim promjenama i izazvan je velikim gospodarskim aktivnostima Hrvatske i kontinuiranom gospodarskom rastu. Naime, od ratova koji se događaju na nama bliskim kontinentima, je li to Azija, dakle Bliski istok, je li to Afrika, jesu li to klimatske promjene, jesu li to propale države, su to sukobi, suše, velike elementarne nepogode, nalazimo se u godinama velikih migracijskih valova. Oni su nešto izraženiji, nešto manje izraženi u zadnjih par godina, ali traju. Oni su tu sa nama. I nema ni jednog drugog političkog fenomena, niti procesa koji toliko je utjecao na arhitekturu političkih stajališta u ključnim europskim državama od tog pitanja. Tome moramo posebno voditi računa. Ti migracijski valovi imaju dva karaktera. Jedan je ovaj neorganiziran, nezakonit, koji se odvija kroz tri pravca. Istočno-mediteranski i zapadno-balkanska ruta, srednje-mediteranski i možemo reći zapadno-mediteranski, koji je sada aktivnostima prije svega Španjolske malo stao. Ova dva druga su znatno usporena, najusporenije možemo reći ovaj koji dolazi iz Turske prema jugoistoku Europe. I tu moramo zahvaliti jako puno Grčkoj koja je za razliku od vlade Ciprasa jako dobro fortificirala svoje granice ogromnim naporima Bugarske, koja želi biti članica Schengena i uložila je napore kakvi ranije nisu bili viđeni. Međutim, taj proces i dalje traje i on ima efekta i na nas, i na političke teme, i na reperkusije, i na predan rad hrvatske policije koja štiti hrvatsku granicu od nezakonitih migracija, koja je danas ne samo vanjska granica Europske unije, nego i šengenska granica, što znači da smo u nju uložili itekako puno u smislu sposobnosti treninga i ulaganja, pa i u plaće hrvatske policije, njih 6500, a isto tako u tehničku opremljenost. Od vozila do kamera, dronova, helikoptera, nema praktički tehničkog sredstva koje nije angažirano i umreženo sa ukupnim sustavom
domovinske sigurnosti i povezano sa svim drugim institucijama. Tu je i veliki proces gospodarskog rasta. Hrvatska je u prošloj godini imala rast od 2,8%. Možda nam se čini malo u broju, ali ako pogledamo komparativnom optikom, prosječni rast na razini Europske unije, eurozone, je prošle godine bio 0,5%, što znači da je naš rast bio 5 puta veći nego prosjek Europske unije. I to se osjetilo. Osjetilo se u turizmu, dakle uslužnim djelatnostima, u gostiteljstvu, prometu, svime onim što je vezano na turizam, u mjeri u kojoj smo 2023. godine došli po broju dolazaka i noćenja na razinu rekordne 2019. kad nam je ključna riječ bila održivi turizam, pa smo stoga iz naučenih lekcija tog doba pripremili novi zakon o turizmu i napravili koncept održivosti koji nam može omogućiti daljnje prihode, ali i kvalitetnu uslugu koju ljudi koji u Hrvatsku dolaze očekuju. Mi smo jedina zemlja u Europi od svih turističkih destinacija koja ima 5 puta više turista godišnje nego što ima stanovnika. Niko nema racio stanovnici puta 5. Dakle, nas je 4 milijuna, najviše dođe nam 20 milijuna gosti, oni ostvare 110 milijuna noćenja. I sad dolazimo do gospodarskog efekta. A to je da smo 2016. imali prihod od turizma na razini 8,1 milijardu eura. HNB je nekada izašao s podatkom da je prošle godine prihod bio 14,6 milijardi eura. To je rast od 80% u samo 8 godina. Takav rast zahtjeva i kvalitetnu uslugu, zahtjeva ljude, zahtjeva tržište rada koji ima dovoljno ljudi koji će biti tu na raspolaganju, kako je Davor rekao, sve duljoj i duljoj turističkoj sezoni, dakle nije to više početak lipnja, kraj rujna, to je praktički od preduskrsnog doba pa do, s obzirom na vrijeme, pa skoro do Božića, kakve su nam klimatske promjene. Zato moramo imati dovoljno radne snage. Tu radnu snagu više ne možemo tradicionalno osigurati na našem tržištu rada, primjerice našim prijateljima iz Bosne i Hercegovine ili drugih država jugoistoka Europe, moramo posegnuti puno šire. I zato je u javnoj raspravi Zakon o strancima kao novi okvir koji će na ispravan način regulirati, strukturirati dolazak ljudi sa potrebnim kvalifikacijama u Hrvatskoj, koji će nam popuniti ona radna mjesta za koje jednostavno nema više dovoljno ljudi s obzirom na naš rast i na potražnju. Do čega će to dovesti? To će dovesti do toga da smo u onoj fazi u kojoj su bile zemlje zapadne Europe, gdje će postojati jedan dio poslova kojim će se Hrvati u budućnosti manje baviti. Moramo to odmah danas osvijestiti. To se već događa ako odete u Njemačku, odete u Austriju, odete u Italiju, odete u neku drugu zemlju. To se sad kod nas polako, u smislu da traje kratko, ali ubrzano odvija i moramo biti spremni na to. Drugo, ja sam malo prije došao sa gradilišta Bazilike u Palmotićevoj, je proces obnove. Dakle, mi imamo enormne investicije u 7 obalnih županija, što je dobro i logično, imamo velike infrastrukturne projekte za ujednačavanje regionalnog razvoja, ali ovako investiranje paralelno koje ide na više od 1300 projekata u glavnom gradu Zagrebu i na Banovini, koje se odvija u kontekstu obnove od 2 razorna potresa 2020. Odnosno ožujka 2020. i prosinca 2020. mi još nismo imali. Mi još tako nešto nismo imali. Mi smo prije 2 dana obišli 5 zgrada koje su u Šestaru 150 metara od Banskih dvora. Samo da vidite koliko su to iznosi novaca. Jer slabo o tome govorimo, trebalo bi puno više. Državni arhiv, grad Zagreb, 14 milijuna eura. Muzej na Ive, 10 milijuna eura. Atelje Meštrović, 5,7 milijuna eura. Povijesni muzej, 20 milijuna eura. Zgrada Državnog hidrometeorološkog zavoda, 30 milijuna eura. Dakle, u prstenu oko Banskih dvora, 100 metara, lijevo-desno, 80 milijuna eura investicije koja trenutno traje. Tu ne računam Markovu crkvu koja je obnovljena i gotova je za 6,5 milijuna eura, niti niz drugih zgrada koje se rade. Samo ovih 5 da dobijemo osjećaj o kakvim se ulaganjima u obnovu radi. Slično je diljem glavnog grada, slično je na Banovini, 1300 projekata i angažiranih 3,5 milijarde eura. Da bismo mi to sve paralelno gradili, uz
ceste, željeznice, mostove, sve ovo što se zbiva u zadnjih nekoliko godina i mora imati dovoljno i građevinskih tvrtki i dovoljno radnika. Tih radnika dovoljno na našem tržištu rada da su naši ljudi nema. To je svima jasno. I zato ta ogromna potražnja koja i utječe na naš gospodarski rast i koja će trajati još nekoliko godina. Vidim da je bačena u eter teza, nestat će europski novci. Neće nestati europski novci. Mi ćemo dizati naš prosjek razvijenosti i dalje ćemo biti korisnici europskog proračuna i oni koji njega uplaćuju. Ali trenutno je racio uplata kroz članarinu, koja je nešto više od 650 miliona eura, to je marka godišnje, kroz ovih naših sada skoro 11 godina, tako da smo mi u plusu 14,5 milijardi eura. 14,5 milijardi eura plusa trenutno i to će tako trajati. Trajat će dok se ne dogodi neko veliko proširenje u kojem bi naš stupanj razvijenosti plus broj novih članica doveo do toga Hrvatsku da postane neto kontributor. I sad dolazim do jednog bitnog trenutka. Bitni trenutak je stupanj prosječne razvijenosti Hrvatske u usporedbi sa dosadašnjim iskustvima drugih članica Europske unije, koji će označiti jenjavanje, ne nikad u potpunosti naravno, ali ozbiljno jenjavanje trenda da hrvatski građani idu potražiti posao u nekoj drugoj članici Europske unije. Biće toga i dalje, ali bit će malo. Inače, ta tema kad je realno, gledate u brojke, samo vam 3% državljana svih članica Europske unije, koliko nas god ima, živi u nekoj drugoj državi. 97% i dalje živi u svojoj državi. I mislimo da je to sad, ne znam koliki broj, 3%. Mi sad ovdje govorimo o godinama u Irskoj, ja sam tamo bio prije pola godine, Hrvata u Irskoj je danas manje od 18.000. Samo 18.000. Po medijima bi rekli da je tamo barem pola miliona. Nije. I gotovo niko više ne živi u Dublinu, jer im je život u Dublinu nepriuštiv. Tamo su sjedišta svih velikih multinacionalnih kompanija i cijene kvadrata, stanova su takve da ni Irci gotovo tamo više ne mogu živjeti, a kamoli neko ko je došao raditi u Irsku i svi žive u nekim manjim gradovima okolo po Irskoj. Zašto ovo govorim? Mi smo 2016. bili na 62% prosječne razvijenosti Europske unije. Od tada, u 8 godina, naša putanja razvoja je takva da smo sad na 76% prosječne. Narasli smo. Ako gledamo nominalni BDP, 2016. je bio 47 milijardi eura, a on je na kraju 23. bio 76 milijardi eura. U našem mandatu skoro 30 milijardi eura rasta BDP-a. Taj rast nas je doveo na 76%. Prije 4 dana u Bukureštu, kaže mi Orban, sjedimo nas petero na večeri, kao i stopa. Stigli ste nas. Mađarska, koja je ušla u Europsku uniju 1. svibnja 2004. na istom stupnju razvijenosti prosjeka Europske unije kao i Hrvatska. Ima ih 10 milijuna, duže su u Europskoj uniji, duže su koristili benefite, nisu u eurozoni, zato im je inflacija veća, su na istom stupnju kao i mi danas. E, kad napravimo iskorak sljedeće 4 godine, gdje ćemo taj stupanj prosječne razvijenosti Hrvatske u odnosu na druga EU dovesti na između 80 ili 82%, i tada će, zbog okolnosti, plaća ekonomskog socijalnog standarda stati taj val odlazaka iz svoje sredine, svoje obitelji, svojih prijatelja, svog ozračja, svoje domovine u neku drugu državu gdje su eto uvjeti plaća, života možda još uvijek nešto bolji nego kod nas. Ali tam je to praktički za 4 godine. I tada mislim da ćemo ovu temu s kojom se najčešće bave oni na hrvatskoj političkoj sceni koji prstom nisu mrdnuli zadnjih 30 godina za bilo koji aspekt integriranja Hrvatske ili u NATO ili u Europsku uniju ili bilo koju međunarodnu organizaciju. Kao neke Alise u zemlji čudesa koje su se pojavile na sceni prekjučer i shvatile, joj, gle, pa Europska unija ima slobodu kretanja. Šta smo mi drugo htjeli sve ove godine nego da se hrvatske diplome naših fakulteta, naše kvalifikacije strukovnog obrazovanja priznaju kao sve druge u ostalim članicama Europske unije, da naši građani budu jednakopravni i da koriste jedno od 4 temeljne slobode Europske unije, to su naravno uz slobodu kretanja roba, kapitala i usluga, sloboda kretanja ljudi i to sad još kao država koja je u šengenskom prostoru, bez radnih dozvola i bez kvota. Nije to nešto što se nama dogodilo, a da mi nismo htjeli. Pa
dapače, mi smo se trudili da dođemo u tu poziciju i da budemo jednaki kao drugi. I zato sada to pravo sa dizanjem razvijenosti, kada se iznivelira, e onda ta tema postaje, ok, to je normalno, 3% ljudi migrira jedno vrijeme, živi u jednoj drugoj članici, ostali žive tamo gdje su se rodili i žive dobro. I zato je bit ovoga vašeg današnjega skupa, po meni, kako inteligentno, pametno strukturirati dolazak stranih radnika koji nam neće promijeniti naš način života niti funkcioniranje društva, osigurati ne odrast, nego gospodarski rast, i to rast koji nas munjevito i dalje vodi u toj politici lovljenja koraka sa razvijenim zemljama Europske unije, na način da budemo i mi dio onih zapadnih demokracija i da ne klizimo u nikakve ruske sfere utjecaja ili u ruski kamp, kako bi neki htjeli, nego tamo gdje pripadamo, gdje smo se odredili 1989. i 90. i na taj način jačamo svoju ekonomsku snagu i nadasve svoj politički utjecaj. I zaključit ću da nismo se pridržavali vrijednosti za koje se vlada zalaže cijelo vrijeme, poluge našeg utjecaja prije 2,5 tjedna, kada se o Bosni i Hercegovini donosila najvažnija odluka u zadnjih 30 godina, realno ovo je nakon Daytona najbitnija odluka za Bosnu i Hercegovinu, to veleposlanica zna, da se donese odluka o otvaranju pristupnih pregovora, jer jednom kad se otvore pristupni pregovori, nema nazad. Nema druge sfere utjecaja koje će Bosna i Hercegovina ići, može jedino ići putem koje je prošla Hrvatska, a nema nikog drugog pozvanijeg nego zemlje u kojoj, po nekim procjenama, evo kaže gospodin Zubak, prva, druga, treća generacija živi više od 1 milijun građana čiji su korijeni u Bosni i Hercegovini i okružuje Bosnu i Hercegovinu i sa sjevera i sa zapada i sa juga, da je uzme, kao što ja kažem, pod ruku, kao partner, prijatelj, susjed, onaj ko se međusobno poštuje, uvažava i pomogne na putu integriranja u Europsku uniju. To je naš cilj, to je filozofija naše politike i siguran sam da je to ono što dijele sve članice i članove Prstena i zato vam želim puno uspjeha u daljem radu i zahvaljujem. Hvala predsjedniku vlade.